dakle stvarno ne mogu prognozirati, jer vjerujem da jedan dio naših članica i članova izborom za druga tijela SDP-a je možda zadovoljio određene svoje ambicije. Zapravo vidjet ćemo, ovisi od regije do regije. Probudite li se sutra kao predsjednik SDP-a, što će biti neki prvi potez? Vjerojatno ću davati intervjue različitim televizijskim kućama, to će biti prvi potez. Osim toga? A osim toga ću ići na prosvjed ispred suda u Zagrebu, znači koje se tiče žena i nasilja nad ženama. To ću ići ovako i onako, jer pobjedio, ali pobjedit ću ili nešto drugo da se dogodi. Bili ste blizu u prvom krugu, vjerujete li da će zbog toga izlaznost biti manja, zato što će mnogi vjerovati da je već sve riješeno, ili se karte ponovno miješaju u drugom krugu? Karte se miješaju, ali ja osobno mislim da će izlaznost biti manja. Evo, pa to sam rekao na početku, ali živi bili pa vidjeli. Hvala. Dajte nam još samo dvije rečenice, ajde. Kakav će biti taj SDP kojim bi vi vladali sutra? Pa rekao sam, znači program. Jedini od kandidata sam imao program, dakle, koji ima 9 točaka. Dakle, ono što branim, ono što štitim je SDP. Dakle, to je antifašizam, to je zaštita manjina, zaštita žena, pozitivan odnos, dakle, prema svim seksualnim manjinama, nazovimo to tako, a fokus će biti lijeva ekonomska politika. Je li vam uteg to što se smatra dijelom Grbinove garniture? Nemam ja utega u životu nikakvih, dakle, ja sam svoj čovjek od uvijek bio. A Milanovićeva garnitura? Onda smo svi i Milanovićeva i Grbina garnitura. Dakle, od sadašnjih članova predsjedništva koji su ušli, 90% vam je bilo ili u Milanovićevoj vladi ili bio član tijela od Grbina. Dakle, mislim, ta priča koja ulazi u javnom fokusu nekim novim licima, starim licima, to nema veze s ničim. Dakle, imaš program, imaš nekakav cilj kao SDP, radimo svi zajedno. Mislite li da je bilo ovo nepravidnosti u Splitu ili negdje drugi? Statutarna SIK su donijeli svoj pravorijek, ja sam rekao da to ne komentiram toliko dugo dok sam kandidat. Je li vam žao da se takvi redbovi vuku sa nas? Naravno da mi je žao, jer to sve šteti reputaciji SDP-a. Neke stvari se trebaju rješavati, dakle u SDP-u mi smo među bili progresivna hrvatska stranka, imali smo neke standarde, tako će se jednostaviti. Hvala.